Snimka Ministarstva unutarnjih poslova prikazuje više kilometarsku kolonu vozila koja se formirala na graničnom prijelazu između Slovenije i Hrvatske. Kolona je snimljena krajem srpnja ove godine, no ovakvi se prizori ponavljaju svake turističke sezone, kad u zemlju uđe 4 puta više turista nego što Hrvatska ima stanovnika. Nezadovoljstvo zbog gužvi bilo je često prvi dojam turista na ulasku u zemlju i zadnji, prije odlaska iz zemlje. Šta da kažem, čekamo, sad smo već pola sata u zastoju, čekamo. Krenuli smo sinoć u 9:30, promet je dosta gust. Slične su bile reakcije i vozača kamiona. Stvarno je ovo, ima tretiranje i šta mislite sad na 30 stupnjeva, eto, na asfaltu. Od 1. siječnja natpisi će ostati, ali granične kontrole se ukidaju, odnosno ukupno 73 granična prijelaza između Slovenije i Mađarske prema Hrvatskoj. Nekoliko sati manje čekanja za prijevoznike, a to za tvrtke izvoznike znači manje troškove prijevoza. Vijeće za unutarnje poslove Europske unije jednoglasno je donijelo odluku o primanju Hrvatske u društvo 26 država, čijih 400 milijuna stanovnika živi bez granica. Prvo želim poručiti svim građanima Hrvatske, dobrodošli, čestitam, želim vam toplu dobrodošlicu u šengenski prostor. Od samog početka našeg predsjedavanja to je naš najveći prioritet. I drago nam je da nakon dugo, dugo vremena možemo govoriti o proširivanju Šengena. Hrvatska je zaista učinila sve da bude u Šengenu i siguran sam da je ovo dobra odluka za sve građane Europske unije. Za ulazak u Schengen Hrvatska je morala ispuniti 281 preporuku, a najzahtjevnije je bilo dokazati da može čuvati najdužu vanjsku granicu u Europskoj uniji, više od 1350 km prema Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Hrvatska je pokazala da je s pravom članica Europske unije, da je u stanju, iako nismo velika zemlja, provesti sve ono što se postavlja kao uvjet funkcioniranja jedne države članice i siguran sam da je sa primitkom Hrvatske Europska unija na velikom dobitku. Kontrola ilegalnih prelazaka granice uvjet je koji je za ulazak u Schengen postavila Austrija svega 2 tjedna prije vijeća. Hrvatska je prošla test. Većina ilegalnih migranata koji su registrirani u Austriji došli su preko Rumunjske i Bugarske, a ne Hrvatske. Oprema koja posluje u Republici Hrvatskoj u Europi mi je posjedujemo. Od 1. siječnja nove godine 6500 pripadnika Hrvatske granične policije čuvaju ne samo hrvatske, već i vanjske granice Šengena. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.